Molim dopuštenje za početak svečanosti polaganja prisege. Imate dopuštenje. Na zapovjed. Na strojilište ulaze prvi postroj koji predvodi satnik Tomislav Matić. Satnik Matić je u sastavu Oružanih snaga Republike Hrvatske u 1994. godine. U sastavu postroja nalazi se ukupno 71 ročnik, a među njima je i 15 ročnica. Obuka ročnika na dragovoljnom vojnom osposobljavanju Oružanim snagama Republike Hrvatske u središtu za temelj obuku Požega ukupno traje 8 tjedana, a provodi se kroz 3 razloga. U prvom razlogu obuke ročnici prolaze kroz proces osnovnog uvođenja u šire vojno okružje koje traje 1 dan. U drugom razlogu obuke u trajanju od 3 tjedna provodi se poticanje psihofizičke spremnosti te prilagodba ročnika na uže vojno okružje. U trećem razlogu objedinjuju se sva znanja i vještine stečene kroz dotadašnju obuku te se provode pripremna gađanja pojedinačne zadaće u realnim borbenim uvjetima i okolnostima kao i provode znanja i vještina koje su stekli tijekom provedbe obuke. Na dragovoljnom vojnom osposobljavanju pozivam vas da pristupite davanju svečane prisege. Prisežem da ću se u obnašanju svoje dužnosti pridržavati ustava i zakona, da ću savjesno i odgovorno izvršavati službene zapovjedi, braniti suverenitet i teritorijalnu cjelovitost Republike Hrvatske, te poštivati i štititi temeljna načela slobode i jednakosti. Prisežem! Gospodo ročnici, čestitam vam na položenoj svečanoj prisezi. Hvala! Hvala i vjera! Ovo središte djeluje od 2007. godine i kroz ovo središte je do sada prošlo 8600 vojnika, odnosno vojnikinja koji su završile uspješno temeljnu obuku. Cilj djelovanja ovog središta je dragovoljno vojno osposobljavanje ročnika, odnosno ročnica u temeljnim vojnim vještinama koje su neophodne za nastavak njihove vojne karijere u postrojbama, operativnim postrojbama Hrvatske vojske, prvenstveno gardijskim postrojbama. Trenutno imamo 290 ročnika i ročnica, odnosno 61 ročnicu i 229 ročnika. Ovdje ja bih rekao da je to prva karika u lancu koji se zove Oružane snage, gdje oni dolaze, gdje se prvi put oblače i gdje se prvi put susreću sa vojničkim životom, načinom rada i sa ovakvom vrstom obuke koja će im kasnije u njihovim karijerama, odnosno vojnom pozivu, značiti jako mnogo. Ja sam Ana Marija Biočić, dolazim iz Imotskog, imam 23 godine, prvostupnica sam međunarodnih odnosa i diplomacije. Daljnje školovanje nastavila sam na Fakultetu forenzike i nacionalne sigurnosti. Cilj mi je imati što bolje rezultate kako bi ušla u djelatnu vojnu službu. Tata mi je branitelj, to je jedan od razloga zašto sam se prijavila na dragovoljno vojno osposobljavanje. Nakon završenih 5 godina fakulteta shvatila sam da želim svoju karijeru posvetiti vojsci. Zovem se Renata Šimunić, imam 23 godine i dolazim iz Gospića, prvostupnica sam ekonomije. Odlučila sam se za dragovoljno vojno osposobljavanje iz razloga tog što su mi roditelji sami dragovoljci i branitelji iz Domovinskog rata i to mi je bila želja već jako dugo. Želim ovim putem pozvati sve ostale mlade koji se još nisu odlučili da dođu. Ovo je jedno predivno iskustvo, puno novih znanja i vještina i prepuno novih poznanstava. Ja sam Beppo Filipi, imam 27 godina, dolazim iz Sali sa Dugog otoka. S obzirom da se dugo godina bavim boksom i na neki način živim taj vojnički život, prijavio sam se na vojno osposobljavanje. Znam da podupiru sportaše pa će na neki način i mene, bar se nadam.
i da bi tako mogao nastaviti svoju karijeru. Ja sam Nikola Špehar, dolazim iz Zadra, imam 24 godine, student sam elektrotehnike. Razlog prijave na temeljnu vojnu obuku je ljubav prema domovini, obiteljska tradicija u vojnim službama. Roditelji su mi branitelji potekli iz Domovinskog rata, te na taj način se razvijala ljubav prema domovini i prenosila se sa oca na sina. Moje najstarije dijete odlučilo je pristupiti vojsci. Ja sam zbog toga ponosna, jako sretna. Njegovi djed, baka, sestra, brat, tetka, ujak, došli su ga podržati. Moja sestra se ovdje prijavila jer je tijekom cijelog života osjećala posebnu želju i poseban vojni poziv. Cijela obitelj kao i ja ju podržavamo u ovome i zato smo danas ovdje. Drago mi je što je naš rad prepoznat, a najbitniji pokazatelj toga je ukazano povjerenje hrvatskog naroda i sve većeg broja mladih koji se odlučuju za časni vojni poziv i služenje svojoj domovini. Taj pozitivan trend dokazuje podatak da se od 2017. godine do danas godišnje provodi po 3 uputa dragovoljnog vojnog osposobljavanja, a u odnosu na 1 ili 2 uputa u prijašnjim godinama, od 2008. pa sve do 2017. I zato, hvala vam na vašem odazivu i što svojom odlukom o pristupanju dragovoljnom vojnom osposobljavanju pridonosite jačanju našeg obrambenog sustava, hrvatske vojske i sigurnosti naše domovine. Mladi su budućnost ovog sustava i ja vjerujem u vaše sposobnosti, vaš potencijal i visoku motiviranost. Služenje domovini i očuvanje njezinih interesa diljem svijeta kroz vojnu službu jedna je od najtežih, ali i najčasnijih i najcjenjenijih obveza. Dragi roditelji, obitelji i prijatelji naših ročnika, hvala vam na potpori i razumijevanju koju iskazujete ovim mladim ljudima. Siguran sam da im puno znači i da im je olakšala donošenje odluke. Otpust!